danas ćemo razmišljati o poslušnosti i o tome kako ponekad biti poslušan znači činiti stvari koje nemaju smisla. Na početku imam za vas jedno pitanje. Kada bi vas netko pitao da napravite nešto ludo, nešto zbog čega bi vas svi oko vas ismijali, biste li vi svejedno to napravili? Recimo kada bi te prijatelj iz zabave zatražio da protrčiš ulicom u kojoj je tvoja škola i vičeš svoje ime što glasnije možeš, recimo kao da navijaš Tamara, Tamara. Ili recimo nešto ozbiljnije, kada bi te učiteljica tražila da danas za ručkom sjedneš s onim nepopularnim dečkom kojeg niko u školi ne voli i kojemu se svi stalno smiju jer je drukčiji. Bi li to napravio? Evo danas ćemo razmišljati o Jošuji i o tome kako je zapovjed koju mu je Bog dao, a koja nije imala smisla, zapravo učinila da se Jerihonske zidine sruše i da Izraelci osvoje grad Jerihon bez puno truda. Sve što su Izraelci trebali učiniti jest biti poslušni. Dakle, u knjizi o Jošuji u 6. poglavlju čitamo da je Bog obećao Jošuji da će njemu i cijelom izraelskom narodu pripasti grad Jerihon skupa s njegovim kraljem. Oko Jerihona stajali su visoko utvrđeni zidovi i piše nam da nitko nije smio ni ulaziti, niti izlaziti iz grada. No budući da je Bog obećao Jošuji da će grad biti njihov, ja si zamišljam kako je Jošua razmišljao o nekakvom ratu, o teškoj borbi u kojoj će svi oni srušiti zidove i osvojiti grad. Ali Bog je imao drugačiji plan od toga. On je umjesto toga rekao Jošuji neka napravi nešto potpuno lagano i zapravo pomalo besmisleno. Rekao mu je da zajedno s vojnicima i narodom obiđe Jerihonske zidine jedanput na dan sljedećih 6 dana. I tako je Jošua hodao zajedno s 40.000 vojnika koji su hodali prvi. Iza njih je išlo 7 svećenika sa 7 truba. Iza tih svećenika s trubama išli su svećenici koji su nosili kovčeg saveza, a iza njih je išao ostatak cijelog izraelskog naroda. To je jako puno ljudi za šetanje oko zidina. Mislim, možete si samo zamisliti koliko je grad onda bio velik. Uglavnom, ova zapovjed se čini malo besmislena, jel da? Kako uopće hodanje oko zidina može srušiti zidine? To nema smisla. I ja si nekako pretpostavljam da su ljudi sigurno bili zbunjeni. Ali Bog je rekao da onda 7. dana obiđu zidine i ne jednom, nego 7 puta. I kada budu hodali 7. put tog 7. dana, 7 svećenika koji su nosili trube trebali su zatrubiti najjače što su mogli, a vojnici i cijeli izraelski narod trebao je početi vikati. E sad, zamislite si da ste recimo vojnik na vrhu Jerihonskih zidina i da sve ovo gledate, pa sigurno su im se ti vojnici smijali i mislili su si pa šta oni uopće rade. Vjerojatno su i pomislili da su ludi i da nisu baš normalni. Ali taj 7. put, kad su obišli grad i kad se začula takva bojna vika od toliko ljudi, Bog je učinio nešto čudesno. On je učinio da Jerihonske zidine padnu, a izraelski vojnici su ušli unutra i do kraja su uništili cijeli grad i sve ljude osim Rahabe i njezine obitelji koja im je prije pomogla. O tome se može čitati u prethodnom poglavlju knjige o Jošuji. To je bila tako jednostavna i na prvi pogled pomalo luda zapovjed, ali ona je dovela do ovoga i sve što je bilo potrebno bila je poslušnost Jošue i naroda. I dok sam razmišljala o cijelom tom događaju o Jošui i o poslušnosti, to me podsjetilo na moje i Ašovo iskustvo kad smo odlučili biti poslušni Bogu, iako nam nije imalo smisla ono što je on tražio. Aš i ja vjenčali smo se prije 3 godine i kupili smo malu kuću u Siraču i odlučili smo da želimo ostatak našeg života provesti tamo, da želimo služiti u crkvi i u selu. Međutim, Bog je imao nešto sasvim drugo u planu. I nakon 7 mjeseci u Siraču, Bog je Ašu dao vizije o Zagrebu i pozvao nas je da se preselimo iz Sirača u Zagreb. Aš i ja smo se dosta borili s tim pozivom jer nam nije baš imao smisla. Mislim, zašto bi prodali kuću koju smo tek kupili i odselili se iz malog mjesta gdje ima tako puno posla u crkvi u veliki grad gdje već ima puno ljudi koji služe.
Unatoč tome, bilo nam je jasno da je poziv bio Božji i da smo mu se trebali odazvati. Ali malo je reći da su ljudi mislili da smo ludi što se selimo i da ćemo kad tad poželiti i htjeti se vratiti. Čak su nam predlagali svakakve stvari, ali mi smo znali da je poslušnost Bogu jedina ispravna stvar i stvarno smo imali mir u vezi s tim. I evo sad je prošlo gotovo 2 godine od kako smo se preselili i svakim danom sve više vidimo da je to bilo ispravno. Kroz različite stvari i kroz različite ljude Bog nam pokazuje i potvrđuje da je ovo mjesto gdje trenutno trebamo biti i stvarno nas blagoslivlja i oblikuje sve više. I želim vam reći danas da poslušnost Bogu često nema smisla, barem ne u našim očima. Ali Bog vidi tu cijelu veliku sliku, cijelu veliku slagalicu i on zna zašto od nas traži određene stvari. I biti poslušan njemu u konačnici nam donosi blagoslove, ali što je još važnije, donosi slavu njemu, a ne nama. I baš kao u događaju s Jošuom, kada su Jerihonske zidine pale, ne zato što su ih Izraelci uništili svojom snagom, nego zato što su bili poslušni Bogu, koji je onda učinio čudo i proslavio se kroz cijelu tu situaciju. I ponekad Bog će od nas tražiti određene stvari tako što će nam direktno progovoriti. Ili kroz nekoga ili kroz nešto, kao što je meni Jašo, ali najčešće on od nas samo traži da budemo poslušni. Da budemo poslušni njegovim zapovjedima i uputama koje nam je dao u svojoj riječi u Bibliji. I kada proučavamo Bibliju i učimo kako Bog želi da živimo, sve više i više saznajemo kako točno mu možemo biti poslušni. Evo na primjer, Bog nam govori u poslanici Filipljanima u 2. poglavlju u 3. stihu da ništa ne činimo iz sebičnosti, nego da jedni druge smatramo važnijima od sebe. Biti poslušan Bogu u ovom primjeru bi značilo primijeniti ovaj stih u naš svakodnevni život. Ali kako to točno izgleda? Pa recimo konkretno, to može značiti poslušati probleme naših prijatelja umjesto da mi njima stalno govorimo naše probleme. Ili to može značiti počistiti kuću bez da ti to roditelji moraju reći. Ili kupiti hranu za beskućnika i poslušati njegovu životnu priču. Zapravo je jako puno načina na koje se ovaj stih može konkretno primijeniti u našim životima. A isto je sa mnogim drugim stihovima u kojima nam Bog govori kako da živimo. Ono o čemu govorimo ovaj tjedan, frontliners, biti frontliner ili biti na prvoj liniji, znači biti izložen mogućim opasnostima i borbama, ali isto tako to znači biti voljan žrtvovati se i služiti drugima punim srcem, bez očekivanja da ćemo dobiti nešto za uzvrat. A biti poslušan Bogu znači biti na prvoj liniji, jer poslušnost Bogu nas često dovodi do iskustava koje ne želimo, ili do toga da činimo stvari koje nemaju smisla, kao u Jošuinom slučaju. I možda će ti se drugi smijati i misliti da nisi normalan kad to radiš. I zbog toga je potrebna hrabrost, o kojoj smo govorili jučer, da bismo bili poslušni, ali na kraju je stvarno vrijedno toga. Mislim, pogledajte što je Bog učinio s Jerihonskim zidinama nakon što je Jošua učinio točno onako kako mu je Bog rekao. Izraelci su osvojili grad koji je bilo nemoguće osvojiti. Uz to da budemo poslušni Bogu, biti na prvoj liniji znači biti poslušan i drugima kada je to potrebno. To znači biti poslušan recimo zakonu, našim roditeljima, učiteljima ili drugim ljudima, onda kada je to ispravna stvar za učiniti. Sjetite se recimo početka cijele ove situacije s koronavirusom i svih tih tjedana karantene. Zapravo sve što smo mi trebali kako bismo spasili svijet, tako reći, bilo je da ostanemo kod kuće, da peremo ruke i da se pobrinemo da se virus ne širi dalje. I zbog toga što su mnogi stvarno bili poslušni stožeru i svim mjerama, došli smo do toga da nakon toliko tjedana korone nije više bilo ni jednog novog slučaja u 6. mjesecu, što znači da se poslušnost stvarno isplatila. I kada sad razmislimo o tome, zapravo su te odredbe bile stvarno jednostavne i pomalo čak i lude, jer smo činili gotovo ništa da bi pomogli svima. Ali to je bilo potrebno.
I baš kao što su Jošua i Izraelci samo trebali hodati oko zidina određeni broj puta i onda vikati kako bi zidine pale. Mislim, realno jeste ikad vidjeli da su ogromne utvrđene zidine, da su se srušile samo zato što je netko hodao oko njih i vikao. To uopće nema u našim očima smisla. Ali Bog je moćan i on nagrađuje poslušnost njemu čak i kad nema smisla, a često nema. I danas vas želim pozvati da odlučite biti hrabri frontlineri, da budete oni koji stoje na prvoj liniji, koji su poslušni Bogu i kad je potrebno i drugim ljudima, unatoč činjenici da će vam se mnogi smijati i misliti da je ono što radite apsurdno. Jer Bog će nagraditi vašu poslušnost, baš kao što je učinio s Jošuom i Izraelcima. Isus je rekao u Evanđelju po Luki, u 11. poglavlju 28. stihu, da su blagoslovljeni oni koji slušaju riječ Božju i izvršavaju je. I zato danas idite i budite hrabri i poslušni frontlineri za Boga i Bog će vas blagosloviti za to.